Dobrodošli. Ovo je voditelj Ispresa Bulj. Dobar dan. 2006. u testu je stavljeno postavno medijalne, to je bio prvi. Znači to je kamen ovdje je radio za instalacije i ove klupe koje idu u proces. Evo detaljnije se ne sliči. Evo riječ. Ali ovo je ovdje ne... Hvala lijepa. Ja sam domaćica pa onda ono... Živi do 7. godine, išao prvi razred kraške trivijalke na školi gdje učio njemački jezik, računanje i vjeronauk. Nakon čega su obitelji Tesla seli u Gospiću, otac kao svećenik mu dobiva službu u Gospiću, nastavlja pripremnu osnovnu školu. Ovdje je jedna biblioteka, knjige su sve na temu Tesla, moj pronalazci Tesla autobiografija 1919. je napisao i izdao. Ovdje imamo pokretno magnetsko polje ili Kolumbovo jaje. 1893. ga je Tesla uključen u struju koja prolazi kroz zavojnicu. Zavojnica stvara okretno magnetsko polje i to polje pokreće jaje. Isto kao posljedica Teslinih eksperimenata, a negdje da je možda i sabotaža od strane Edisona, tako da pravu istinu. Vjerovatno nećemo nikad saznati, a više volimo vjerovatno da je Edison imao stežno. U okviru našeg posjeta veleučilištu Nikola Tesla u Gospiću odlučili smo posjetiti i ovaj centar i na taj način dati podršku ideji o Danu Nikole Tesle, Danu znanosti, inovacije i tehnologije, čime jasno poručujemo da je i za Hrvatsku izuzetno bitno ulaganje u obrazovanje, u znanost, inovacije i tehnologiju, jer je to garancija novih radnih mjesta, boljeg i kvalitetnijeg života, a jednako tako očekujemo da se u gradu Gospiću što prije vrati i spomenik Nikoli Tesli.